Dakle, klasa SX50, treće mjesto Tomislav Kakša, MCK Trp Marović. Drugo mjesto Kristijan Jakopec, MCK Terpe Marović. I prvakinja Hrvatske u juniorskoj konkurenciji gospodična Mija Ribić iz MCK Trp Marović. Alo. Čuvaj glavu. Nije. Izvini. I prelazimo na najmanju klasu MX50. Treće mjesto u prvenstvu Hrvatske u juniorskoj konkurenciji u toj klasi osvojio je Tomislav Kakša iz motocross kluba Trp Marović. Drugo mjesto osvojio je Kristijan Jakopec, motocross klub Trp Marović. I prvakinja Hrvatske u MX50 je Mija Ribić, motocross klub Trp Marović. Gdje Mija? Ajde Mija. Čekaj. Evo, za Miju smo, inače, oni su pisali molbu i evo vidite da je to bilo opravdano s obzirom da su djeca bila 6 godina i ove godine ćemo morati pravilnik ispraviti na 5 godina.